Ay, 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 Coco Jumbo, ay, ay, ay. Ay, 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 Coco Jumbo, ay, ay, ay. Ay, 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 Coco Jumbo, ay, ay, ay. Idemo? Na kupanje? Da. Zašto je Rogoznica najljepše mjesto na svijetu? Broj 1. More je kristalno čisto. 2. Ne zna još uvijek previše ljudi za ovo mjesto, tako da nema velikih gužvi. Možete zbilja lijepo odmoriti. A malo znači ko reklama. Hoću prirodnije. Ali dobro. Treće je jednostavno mjesto toliko malo, tako da će vas svi odmah primijetiti, zapamtiti i naravno ste ljubazni ljudi. 4. Svake godine imamo sve više turističkih aktivnosti i mjesta koje možete vidjeti, posjetiti, tako da su ovaj put sad stvarno jako lijepo uredili cijelo mjesto. Ima puno poznatih izvođača koji dolaze i nastupaju ovdje. I 5. dobro, to je možda zbog mene jer sam tu svako ljeto, sam odrasla zapravo boraveći. Ne, nisam odrasla. Tu sam dolazila svako ljeto od kad sam bila mala, pa možda je meni baš tako posebna i drugačija, ali vjerujem da će se svima svidjeti, pogotovo onima koji žive ubrzanim tempom, koji stalno rade i jednostavno žele odmoriti. Puerto Rico. Helala si tekst. Ali on zna. Ajmo Reci to Toni. pjevaj. Super, super. Ali znaš ko? Despacito. 6 in the morning, I'll be at your door and you know it's true, babe. Only for you, cause only you know how. Mislim da Adriana zaslužuje jahtu. Što mislite koliko metara ili centimetara? To stay, baby. Only you know how. Made me feel this way. Only you know how. Only you know how. Može krenuti da počne, da smo na tebi. Ko je više na folkloru? Ajme čaču moja, ja sam. Ajmo nogice.
Isuze Bože. A da ja držim veslo? Roko drži veslo. Ok. Sad idemo Tujanski popet. Čekaj, ja sam ostala. Ovo je neki moderni Titanic. Idemo i opet. Možda ja prvo svijet. Evo. Tonka i ja, znači moji rođaci, ovako bi ležali u pličaku i dozivali bi valove. Mi bi bili toliko crveni po trbuhu koliko bi nas valovi izvaljali da to nije... Ovako nekako... Ajde. Ljudi. Baterija će nam se brzo ugasiti.